svečanim korakom. Tu. Oj! Počasni! O! No! Zadnji hrvatski rat koji je generacija hrvatskih ljudi vodila i da ga dugo ne vodi. 11 života koji su pali samo na ovom brdu, važnom brdu, je zalog vjere, one građanske, ljudske vjere, ili vjere religijske, za one koji vjeruju. To je velika većina ljudi. Obranjeno je i vidi više nikada neće biti ugroženo. Hrvatska vojska je tu da, ukoliko zaista zatreba, bude ponovno prva na braniku. Onima koji su svoj život dali, a čovjek kako god pričali i kako god okretali stvar, više od života dati ne može. I te majke, i te sestre, i ti očevi, i ta braća, i ti prijatelji, i te djevojke, to nikada neće zaboraviti. I oni koji su ovdje bili s njima i koji su ostali živi, oni najmanje. Ovo je duh sjećanja, duh časti koji nakon 30 godina, generacija ljudi koja sada više nije mlada, vraća, daje i posvećuje onima koji su pali. Kažu da čovjek umire dva puta. Prvi put kad ga sahrane i drugi puta kad ga zaborave. Ovi momci neće nikada biti zaboravljeni. Domovini vjerni, živjeli.